Και δράγε и домаче, когда ме некай в сердцу жари, саку ме вечер там привлаче, зовею наши крови стари. Попевку се ти виш спопевал, за се токай е негдар биле, за се то време, кай се сниле, кай на сърцу лежи. Vrijeme kada se prisjećamo najmilijih, ali vrijeme kada se prisjećamo i onih koji su dali život za svoju domovinu, kada se prisjećamo prvog hrvatskog predsjednika. Pa da, evo, delegacija, općinska delegacija sa, ja bih rekao, predstavnicima svih političkih stranaka je odalo počast, evo, na mjestima gdje to obilježavamo, prije svega, evo, prvi hrvatski predsjednik, ali ovdje mjesto gdje se poklonimo svim žrtvama domovinskog rata općine Brdovec. Ovaj spomenik u stvari simbolizira, ja bih rekao, sve ono što evo se događalo tokom domovinskog rata, ali ja bih rekao i ovo danas, ove sve delegacije, svi predstavnici političkih stranaka u stvari simboliziraju jedinstvo kako bi trebalo biti u Hrvatskoj, onako jedinstvo kao što smo imali i za domovinskog rata, ali evo, danas nažalost nemamo jedinstvo baš svugdje, ali mislim da mi u Brdovcu pokazujemo jedan drukčiji način funkcioniranja i općine, ali i politike. Svi imamo nekako zajedničke interese i po to danas pokazujemo. Ja zahvaljujem svim predstavnicima političkih opcija i evo, pozivam ali i sve građane da dođu ovdje, evo, poklone se žrtvama domovinskog rata, našim hrabrim braniteljima, poginulima, ali da se prisjetimo svih onih koji, evo, nisu više s nama. A mi imamo u stvari nedugo osnovanu udrugu hrvatskih branitelja dragovoljaca domovinskog rata općine Brdovec, koje je prije bilo funkcioniralo u sklopu branitelja grada Zapršića. Evo, moja je podrška bila svim tim braniteljima, nadam se da će se i drugi pridružiti i da pokažemo u stvari da ovdje u Brdovcu je bilo branitelja, nažalost imamo poginulih branitelja, ali branitelji oni koji su dali evo svoj obol obrani hrvatske domovine. Drago mi je da smo odali počast kao i svake godine. Naime, nije ovoga poželjno da se to odvija samo za blagdan Svih svetih. Trebaju biti naši preminuli svakodnevno s nama u mislima. Naravno, odati počast braniteljima i svim poginulim u domovinskom ratu i sa ovog našeg područja. Zato jesmo tu u Prigorju gdje smo, evo, ispred ovog spomenika koji je napravljen, iako bi ovoga morao evo iskoristiti priliku malo primijetiti da je oronuo,
da ga treba malo, malo bolje ovoga održavati. Tako da u svakom slučaju u ovom trenutku to nije prioritet i nije naglasak. Naglasak je ipak na odavanju počasti i spomenutom prvom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu i poginulim braniteljima ovdje u spomeniku u Prigorju. Ipak jedna snažna poruka javnosti, jedna snoga, jedno jedinstvo, evo i udruga hrvatskih branitelja i predstavnici političkih stranaka su ovdje. Znači, može se graditi jedno zajedništvo ako se to iskreno od srca želi? Pa gledajte, naravno, znači ovo su stvari gdje bilo kakva opredjeljenost nije bitna i trebamo svi staviti tu nekakve svoje, ajmo to tako kažem, možda ega i ostalo po strani i usredotočiti se na ono što je bitno u ovim pogotovo trenucima. A za bilo koje buduće projekte, bilo koje ideje koje su vezane za našu zajednicu, koje su na značaju svima nama ovdje, ponavljam, bilo kakva opredjeljenost nije bitna. Pa gledajte, mislim da je civilizacijska, moralna i svaka druga dužnost nas da odamo dužno poštovanje onima koji su zadužili ovu državu za i na svojim životima platili ovu našu današnju slobodu. Ono što me izuzetno raduje je poduhvat općine Brdovec koji je ovo spomen obilježje uredio na način da ona stvarno odaje dužno poštovanje i dignitet svim tim ljudima koji su položili svoje živote. Ono što mislim da je izuzetno važno, važno je da pohodimo i druge druge pokojnike koji su zadužili Hrvatsku državu, da im popalimo svijeće, jer to je jedno da im kažemo veliko hvala. Evo, dolazimo na ovo mjesto sa vjerom u Boga, pa neka nas ta vjera vodi i dalje. Pa nakon 30 godina, znači nakon 30 godina prvi puta da smo se složili, da smo udrugu osnovali i da smo obilježavani, mi smo jako zadovoljni što je to prvi puta i sa dogovoreno sa općinom, znači sa načelnikom, znači Alenom Prelcem, da zajedno to položimo. Drago mi je da smo to danas, mnogi branitelji da su došli i da smo se složili u svemu tome, da smo došli obilježiti, zapaliti svijeće poginulim hrvatskim. Ako gledate na ovaj prostor koji je na neki način lijepo uređen, treba podržati, a čujemo da će i udruga imati sjedište ovdje, pa će možda malo i brinuti. Tako je, mi smo se dogovorili sa načelnikom da ćemo brinuti inače o spomeniku hrvatskim braniteljima i to je naša dužnost. Dok mu hrašće pura u vidi.
srce.